Pred zidinama Ružice grada pojavili su se strašni Turci i lažnim obećanjima pokušali branitelje nagovoriti da se predaju, no oni nisu pokleknuli čak ni pred čarima turske princeze. U bitkama 1-1 svi turski ratnici su potučeni, a kada se činilo da su se povukli, zarobljen je odred branitelja Ružica grada koje su Turci zatim učili. Vidjevši to, branitelji su se spustili u pravu bitku. S mačeva su frcale iskre, a zrakom su letile strijele, gruvale su muškete. Srećno se ovodio je dobro uvježbane predstave orahovečkih vitezova i njihovih gostiju. Mi smo jučer izabrali kneginju Ružicu, znači lik iz legende, a danas točno u 21 sat biti će bitka za Ružicu grad. Jedna od bitki koja je stvarno odigrana kada su iz Požege došli Turci osvojiti Ružicu grad i Orahovicu i nisu uspjeli, nego su potučeni i sljedeće 3 godine nisu mogli nikako osvojiti. Posjetitelji srednjovjekovnog sajma mogli su se i sami okušati u streličarstvu te vidjeti realističan prikaz života u srednjem vijeku. Moglo se tu kupiti vepra, razne vještiće, napitke i ukrase, sjesti kraj vatre u logoru vitezova Templara te kupiti drvene replike oružja. No za najmlađa najveća atrakcija bio je štand srednjovjekovnog oružja s pravim mačevima. Imamo 1,5-ručne mačeve koji su kratki mačevi za štit i za blisku borbu. Imamo 1,5-ručne mačeve koji su služili vitezovima za borbu s oba dvije ruke bez štitova, dakle oklopi i verižnjače. I meni najzanimljivije od svega ovdje je ratni šestoper koji služi za probijanje oklopa i rušenje neprijatelja sa konja. A kako se bitka dogodila u vrijeme kada su se okupljeni vitezovi već sukobljavali s prvim vatrenim oružjima, u rekonstrukciji su sudjelovali i mušketiri iz Koprivnice koji su prikazali isprave za mučenje. Mušketa, naše glavno oružje s koje pucamo, znači u principu sve, fitilj, da pali, nabijač, stavi postupak, znači ne puca se kako današnje moderno oružje, samo stisni pucaj. Ovdje ako vidite, ovo je mučilica gdje razvlačimo ljude, zato ako pogledate malo bolje s kamerom vidjeti ćete da smo svi visoki 2 metra, da su nas već prije razvukli da budemo tako veliki. Srednjovjekovni sajam u Orahovici trajao i danas, a upravo u ovim trenucima ispod Ružica grada traje turnir za ruku kneginje Ružice, nakon čega će uslijediti koncert kojim će ujedno završiti ovogodišnja legenda o Ružici.